Ljubitelji slavonske pjesme imali su priliku u kinodvorani u Tomislavgradu uživati uz slavonske lole. Bilo je odlično, s obzirom na uvjeti kako su bili sad predveče kiša pljuštila jedno, ne znam, od kad su mi došli ovdje u Tomislavgrad, kiša pljušti i lijepo se ljudi skupilo. Lijepa je reakcija na naše pjesme, sudjelovali su s nama. Nama koji izvođačima najmilije kad ljudi prepoznaju pjesme i kad pjevaju zajedno s nama. Sigurno, evo, Tomislavgrad i Đakovo su gradovi prijatelji, pa ste vjerojatno tim povodom i došli ovdje. Kako su vas Dubnjaci ugostili? Nikad nije problem, grad Đakovo i grad Tomislavgrad, nisu oni morali ništa potpisivati da budu gradovi prijatelji, budući, na primjer, ja sam u srednjoj školi imao jako puno prijatelja koji su porijeklom iz Tomislavgrada, tako da to su daleke, daleke već korijeni koliko smo mi povezani svi, jel da? A što se tiče kako su ugostili, pa uvijek ima pojest, popiti, veseli ljudi, to je najbitnije. Prije koncerta predstavljene su dvije knjige, Moj tata superheroj Ivane Ćurić i Prelomljeni mač kralja Tomislava, Duvno i kralj Tomislav u djelima Ilije Okrugića Srijemca. Večera smo predstavili moju petu knjigu, treću za djecu, Moj tata superheroj. Knjiga sadrži 50 priča, kratkih priča za djecu. Ilustrirala ih je moja kćer Lana Ćurić, lektorirana Marija Papić, a izišla je u nakladi Đakovačkog kulturnog kruga. Evo, najprije mogu reći da mi je posebno zadovoljstvo što sam bio i autor pogovora Ivanine najnovije knjige Moj tata superheroj i što sam večeras imao priliku sa ovim divnim ljudima pred ovom divnom publikom reći nekoliko riječi o knjizi koja budi empatiju i koja djetinjstvo čini zabavnim. Na pozornici su nastupile i folklorne i glazbene skupine, čuvari tradicijske i kulturne baštine. Povezanost Tomislavgrada i Đakova dodatno su obogatili duvanjski i đakovački stolovi sa slanim i slatkim delicijama. Sljedeći susret ova dva prijateljska grada održat će se u Đakovu pod nazivom Duvanjski advent u Đakovu 17. prosinca.